Kombinirana momčad Hajduka poražena je danas u Beleku od austrijskog drugoligaša Horna. Zabili su bijeli dva gola, pogađali tri put okvir vrata, no ni to im nije bilo dovoljno za barem remi. Branio je Kalinić, u zadnjoj liniji bili su Tomaš Nižić, Jonjić koji je bio kapetan, i Stojanović, ispred njih Kovačić, Sušić, Kasio, Jakoliš, te najistureniji Kiš i Maglica. Već u 20. sekundi Jakoliš se našao u prvoj prigodi, no mreža se ne trese. Kasio je probao u petoj. Hajduk je odlučno krenuo, kontrolirao igru. Iz kuta je ubacio Sušić u 14. pucao Kovačić, no ni ovo neće u okvir vrata. Samo dvije minute kasnije Maglica je ubacio pred Kasija koji je bio sporiji od vratara. Igrala se 19. minuta, a novu prigodu su stvorili bijeli. Maglica je uputio loptu, Jakoliš je možda mogao i bolje reagirati. Zato je Jakolišu malobrojna publika zapljeskala u 24. Sad nije imao ni sreće. Prva od tri Hajdukove grede, odnosno vratnice. Utakmica je bila vrlo korektna, ni blizu one dan ranije protiv Dinama iz Minska, a Hajduk je poveo u 42. Sušić je proigrao Stojanovića, koji je idealnom loptom pronašao strijelca Maglicu. Pred odlazak na odmor, nakon ubačaja Jakoliša iz kuta, mogli su bijeli i povećati prednost, no ostalo je 1-0. Milović je na poluvremenu zamijenio Jonjića i preuzeo kapetansku vrpcu. Prvi prelazak centra u drugom dijelu, Austrijancima je bio sretan, uspjeli su iskoristiti ovu prigodu, prebaciti Kalinića i vratiti sve na početak. Ali samo tri minute kasnije opet Hajduk vodi. Autor ove majstorije bio je Ivo Valentino Tomaš, 2-1. Mogli su u 55. bijeli i povećati prednost. Kasio je povukao kontru, Sušić dodao Maglici za novu Hajdukovu gredu. Zaprijetio je i Hornu 60. i to preko Đilića. Bravo za Kalinića. Kouasi je u 63. ušao umjesto Jakoliša, a tri minute kasnije Mineiro je pobjegao bijelima i svladao nemoćnog vratara Kalinića. 2-2. Hajduk je ponovno stisnuo, Kouasi je poslužio Kiša u 68. Ništa od novog vodstva. Ušli su potom Caput i Caktaš, izašli Kovačić i Kasio, ubrzo Jozinović umjesto Sušića. Malu majstoriju Kouasija vidjeli smo u 85. Prošao je četvoricu igrača. Na kraju Maglica nije uspio poentirati, šteta. Opet Maglica u 87. opet stativa. A kako to u nogometu biva, sve propušteno, Hajduku je došlo na naplatu dvije minute prije kraja. Zabili su Austrijanci i treći gol, završilo je 3-2. Iduću utakmicu, posljednju u Turskoj, odigraće Hajduk u srijedu protiv momčadi Red Bull iz Salzburga.